iskaznicu koju imaju, preuzmu odgovornost za budućnost Hrvatske, za budućnost domovine. Jer zaustavljena je zapostavljeno obrazovanje i je zaustavljena Hrvatska. Neizglasavanje proračuna je ultimativni zahtjev koji se dokazuje. Ukoliko saborski zastupnici danas izglasuju proračun u kojem nema osiguranih sredstava za ispunjavanje zahtjeva učitelja, nastavnika i nositelja reforme obrazovanja i nositelja budućnosti Republike Hrvatske, tada su saborski zastupnici zaostavili Hrvatsku, zaostavili Hrvatsku njenu kretanju prema naprijed. Oni preuzimaju odgovornost.